Dobar dan, dobrodošli na drugi dio ove tematske jedinice, a ja ću danas govoriti što sve trebamo znati o pripremi pacijenta za endoskopsku submukoznu disekciju i koji endoskopski pribor trebamo pripremiti. Medicinska sestra ili tehničar priprema sve za zahvat po endoskopskoj kontrolnoj listi. Endoskopska kontrolna lista obuhvaća pripremu pacijenta prije zahvata. Ono što mi činimo, činimo intervju sa pacijentom na taj način da ga pitamo o prijašnjim oboljenjima i kirurškim zahvatima, ima li pacemaker metalne dijelove ugrađene u tijelo, koje lijekove trenutačno uzima, ima li alergije. Zatim pitamo da li nosi metalni nakit, piercing ili tatu, upravo zbog toga što to mijenja protok struje. Vršimo provjeru stanja kože, dakle da li je ona suha ili vlažna. Ako ima gel za tijelo ili kremu, to mjesto uvijek trebamo obrisati prije postavljanja elektrode. Postavljanje neutralne elektrode vrši se što bliže mjestu resekcije, ali što dalje od metalnih dijelova ugrađenih u tijelo. O postavljanju strujnog napona uvijek će se medicinska sestra dogovoriti sa liječnikom. Nakon toga ide provjera endoskopskog stupa, provjera funkcije pripadajućih elemenata kao što je izvor svjetla, procesor, endoskop, pumpa za ispiranje, aspiracijska pumpa, pripremamo endoskopski pribor, različite noževe, koagras, klipse, distalne kapice, iglu za sklerozaciju, mrežicu i naravno otopinu za odizanje. Dakle, medicinska sestra provjerava da li je potpisan informirani pristanak pacijenta, zatim provjerava očišćenost crijeva ako radimo SD kolona, provjerava da li je pacijent na tašte ako radimo SD želuca i naravno nakon toga ide mjerenje vitalnih znakova. Naš cilj je kod SD-a da uvijek budemo spremni za nešto neočekivano što se može dogoditi u toku same procedure. Zatim ide provjera pacijenta poslije zahvata, provjera kože nakon skidanja elektrode, promatranje vitalnih znakova nakon zahvata i pohrana uzorka. Bilo kakav neželjeni događaj trebamo dokumentirati, prijaviti kontroli kvalitete, a endoskopski pribor i prodavaču. Pacijent ne smije jesti sljedeća 24 sata, preporuka je mirovanje. Mi očekujemo porast temperature, većina pacijenata je bez antibiotika, ali u slučaju visokih parametara CRP-a i KKS-a, odluka liječnika o davanju antibiotika. Najčešće upotrebljavani noževi su hook knife, dual knife i koagrasper za hemostazu. Funkcije svih noževa su markiranje, incizija, disekcija i hemostaza. Novi nož je IT Knife 2, razlika je jer on ima keramički vrh te jedinstveni dizajn elektroda koji omogućava sigurnu inciziju i rezanje iako je pristup leziji vertikalan. Omogućava hemostazu malih krvnih žilica. Zatim slijedi Triangle Tip Knife koji omogućava istovremeno markiranje, inciziju, disekciju. Tri ruba omogućavaju lakše rezanje u smjeru koji se želi postići. Istovremeno se mogu i koagulirati manja krvarenja. Naravno da moramo pripremiti otopinu za odizanje. Mi upotrebljavamo HES 6% ili Voluven 6% i unutra stavimo 0,2 ml metilenskog modrila i jednu ampulu suprarenina. Vrlo važno je staviti na distalni dio endoskopa kapicu koja osigurava nesmetanu inciziju i disekciju. Kapicu postaviti tako da rupica koja se nalazi na kapici bude na suprotnoj strani od svjetlosne leće. Na ovom slajdu vidite preporučene struje za noževe kod endoskopske submukozne disekcije jednog od ajena u toj tehnici profesora Jahagija. Dakle, vidi se da za markiranje, inciziju, disekciju i hemostazu, ovisno o vrsti koji nož upotrebljavamo i koji aparat upotrebljavamo, idu i preporučene struje, odnosno snaga, odnosno modovi. Međutim, naša iskustva su, upotrebljavamo dual knife u većini slučajeva i za disekciju preporučamo mod EndoCut 2, Swift koagulaciju efekta 4 i maksimalno 100 W. Međutim, ako želimo zaustaviti hemostazu, tada upotrebljavamo koagrasper, mod nam je i dalje EndoCut Q efekt 2, soft koagulacija efekt je 4, a maksimalno 50 W.
Preporuka ovog mog predavanja je, ako želimo vršiti endoskopsku submukoznu disekciju, tada je potrebno da imamo educirani kadar, liječnika i medicinskih sestara kako bi izbjegli neželjene događaje i postigli maksimalnu sigurnost kod bolesnika.